Najdraži film mi je It i ne bojim se horora, mislim da ne uopće nisu strašni i jednostavno... Jel imaš pastel žutu? A ljubičastu? A pastel rozu? Ne. To su mi najdraže boje. Najdraži predmet u školi mi je hrvatski, a mene zanima koji je tvoj, tako da mi reci u komentarima. I iskreno volim školu. Volim je na utorak, na srijedu, na četvrtak, na petak, samo ne na ponedjeljak. Onak, ne na ponedjeljak. Nešto što najviše na svijetu mrzim je kad ljudi pričaju tokom cijelog filma. Onak, zašuti i možemo pričati kasnije. Najdraže serije su mi Stranger Things, Riverdale i Pranked. Ovo je malo čudno, ali jako volim miris benzina, novih knjiga i bilježnica. I by the way, ako ti želiš osvojiti Jumbus bilježnicu, sve što trebaš je objaviti sliku svog magazina ili kalendara na Instagram sa hashtag videostormagazin i osvojit ćete super cool bilježnicu sa svim potpisima. Inače, obožavam planirati i uvijek imam sve isplanirano. Kao na primjer, ovaj video sam odmah na vrijeme isplanirala i znam točno da je ovaj video izašao u 12 sati i da ga ti upravo gledaš. Najdraži praznici su mi Nova godina i Božić, a za Božić uvijek dobijem najbolje poklone. Pričam hrvatski, engleski, njemački, slovenski i malo ruski, a htjela bi naučiti kineski i japanski. Obožavam gamat i igram igrice cijeli dan i noć. Iako vi mislite da sam ja onak super pametna zbog mog lika u seriji, ja do prije 5 dana nisam znala koja mi je lijeva desna, a koja lijeva ruka. Ne znam na sat, ove godine nisam dobila veću ocjenu od 3, tako da nemojte me uspoređivati s Laurom, zato što nisam joj ni približno slična. Najdraži videi za gledati su mi vlogovi i rutine. Niš. Kad odrastem, želim 3 tetovaže. Lara, Borna i još jednu. Šalim se. Boja kose koje najviše želim obojati je ljubičasta. I ne, to nije zato da me neko zove ljubičica. 27.498, 27.499, 27.500. Toliko upravo imam na Instagramu i YouTubeu i to su mi najdraže društvene mreže. Od uvijek sam htjela ekstenzije, ne da bi izgledala fake ili tako nešto, nego jednostavno želim vidjeti kako bi izgledala sa dužom kosom. Kad smo već kod toga, kada sam imala 9 godina, sam si sama izrezala kosu. Ne sviđa mi se to što sam napravila. Dajem najbolje savjete oko veza, iako nikad nisam imala dečka, ali to ne znači da neću nikad. Iskreno mislim da ako ikada upoznam Ariana Grande, da ću se onesvijestiti. Jednostavno... najdraži mjesec. Vjerojatno lipanj ili prosinac. Nikad nisam sređivala obrve i mislim da nikad neću, zato što iskreno mi se jako sviđaju, tako da... Svaki tjedan biramo nove pobjednike sa novim super cool nagradama. Meni je super ova tu slika. Kogod je ovo slikao, super posao i... Javi se u Jumbus na Instagram od Jumbusa u poruke i dostavit ćemo ti nagradu. Danas sam puno pričala o sebi, tako da ako želiš testirati svoje znanje i vidjeti koliko si zapamtio o meni i koliko me poznaješ, trk na Jumbus web, link je u opisu i riješite kviz. To je bilo to za ovaj video, ako vam se svidio obavezno ga lajkajte, subscribeajte se i hvala vam što ste ga gledali. Inače, sutra u 12 sati izlazi novi video, tako da pripremite se. Ako ste u školi, izađite sa sata. Šalim se ne. Uživajte u sljedećem videu. Ćao!